Ujutro predizborno naslikavanje pred neizgrađenim i nezapočetim projektom budućeg doma za umirovljenike ispod opće bolnice. Na večer predizborna šetnja poluuređenim i nedovršenim projektom Gruškog bazena. Umjesto tradicionalnih obilazaka završenih projekata i rezanja vrpci, na koje su građani već navikli u ovo predizborno vrijeme, inovativan je aktualni dubrovački gradonačelnik i HDZ-ov kandidat u ovoj kampanji. On obilazi one nezapočete ili poluzavršene projekte. Projekt vrijedan nešto više od 18 milijuna kuna uključivao je i uređenje okolnog vanjskog prostora kojeg se trebalo urbano opremiti i horti kulturno urediti. Vidjeli ste, dakle, projekt rekonstrukcije jugovog bazena. Zanimalo nas je kada kreće druga faza, to jest uređenje hostela. Gradonačelnik kao da se nije mogao odlučiti radi li se o uređenju ostatka ili ne. Kada je predviđeno početak te druge faze, točnije uređenje ostatka? Nije to uređenje ostatka. Onaj dio koji još nije završen, koji će se završavati i raditi u drugoj fazi, a to je uređenje hostela. Sada je potrebno ono uređenje, dakle privođenje svrsi u komercijalne svrhe. Ništa to ne bi bilo neobično da se iz gradske uprave nisu pohvalili da su radovi na Gruškom bazenu završeni, a da činjenice svjedoče drugačijoj priči.